Dom za odgoj djece i mladeži Rijeka, ustanove socijalne skrbi čiji je osnivač Republika Hrvatska. Djeluje od 1952. godine i pruža više vrsta socijalnih usluga i oblika tretmana djeci i mladima do 21. godine života koji su u riziku za razvoj ili već iskazuju stupanja na planu ponašanja. Počeci našeg rada na području volonterstva datiraju od 2008. godine kada smo zapravo završile prvu edukaciju iz područja menadžmenta volonterstva. Redovito organiziramo volontiranje za studente Filozofskog i Učiteljskog fakulteta, ali i drugih usmjerenja. Mi smo jedna od rijetkih ustanova koja ima pravilnik o radu s volonterima, imamo razrađene standarde kvalitete, imamo upitnike kojima evaluiramo cijeli volonterski program. Zapravo naša je specifičnost što smo postali poligon za studente koji kod nas izvršavaju praktični dio nastave na volonterskoj osnovi. Još smo po nečemu specifični i prepoznatljivi. Naime, osim što uključujemo vanjske volontere, od 2013. godine od druge generacije završenih koordinatora volontera imamo oformljeni danas vrlo aktivan volonterski klub Doma za odgoj, gdje zajedno sa našim korisnicima organiziramo i sudjelujemo u raznim volonterskim aktivnostima u našoj zajednici, po čemu smo i vrlo prepoznatljivi, ma zapravo već svi znaju naše specifične ljubičaste majice. Sve ove godine dodatno se educiramo i kontinuirano surađujemo s udrugom SMART, kojoj se ujedno želimo i zahvaliti jer nas često u svojim edukacijama ističu kao primjer dobre prakse. Naše usluge se odnose na osiguravanje stalnog ili privremenog smještaja, cjelodnevnog ili poludnevnog boravka i kratkotrajni prihvat, te ovisno vrsti tretmana uključuju dijagnosticiranje, prehranu, odijevanje, brigu o zdravlju, pružanje odgovarajućih oblika stručne pomoći. Trenutačno navedene usluge pružamo za 160 korisnika. Provodimo radionice usmjerene na razvijanje osjećaja odgovornosti i radnih navika, pozitivnih interesa, kreativnosti. Pružamo neposrednu pomoć učenju i sladavanju školskog gradiva. Sve su to sadržaj u koje se uključuju volonteri i zajednice.